Uoči sutrašnje sjednice Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, pres konferenciju održali su premijer Nermin Nikšić i ministar pravde Zoran Mikulić. U fokusu desnica Radivojević i pravosuđe. Za sve što se dešava trenutno na federalnoj političkoj sceni, ovdje tvrde nije kriva politika, već zlonamjerni jezici. Samo zlonamjerni jezici nisu htjeli tumačiti tu ustavnu odredbu onako kako je treba tumačiti. A riječ je o ovoj odluci kojem se Općinski sud u Sarajevu proglasio nenadležnim za rješavanje tužbe desnice Radivojevića. Sudinica je zbog toga izložena oštrim kritikama vrha federalne vlade. Onaj ko bude u prilici da odgovara ne treba se brinuti dok mu sude ovakve sudije kakve ovdje imamo. Ministar pravde ide i korak dalje. Jasno je poručio kako su u pravosuđe, citiramo, infiltrirane apsolutno nestručne osobe, ne poznaju, tvrdi ministar, Ustav i ponovo kritika. Možemo kako zamisliti onda kako izgleda primjena zakona u presudama te sutkinje kad osnovni i najviši akt jedne države ne poznaje. Ponovljene su i kritike na račun predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Živka Budimira. Nije bilo riječi o vještačenju vještaka grafološke struke koji je utvrdio da je potpis na spornoj ostavci desnice Radivojevića autentičan. Premijer tvrdi suprotno. I sve ovo uoči sutrašnje sjednice federalne vlade na kojoj bi trebalo biti više od 100 tačaka dnevnog reda. Među njima i ona u direktnoj nadležnosti desnice Radivojevića.